slušajući ovo u posljednim najavljenim prosvjedima od seljačkih udruga, proizvođača pšenice, kao i radnika koji su iz očaja pronašli način da dođu do svoje zarade, onda je jasno da nešto nije u redu, da nešto ne funkcionira u ovoj državi. Definitivno, ja i vjerujem vi se slažete da treba odrediti cijenu pšenice, ali ona ne smije biti niža od koštanja proizvodnje. Poljoprivredna proizvodnja mora biti koncipirana tako da proizveden proizvod mora biti prodan, a zato mora garantirati država sa svojim institucijama, jer besmisleno je i podložno manipulacijama davanje poticaja i subvencijama proizvođačima poljoprivrednih proizvoda i uvoznicima. Za mene strateške greške donekle dovele su do toga da imamo najskuplju hranu, da uvozimo najnekvalitetnije poljoprivredne proizvode, da uvozimo predeklarirano meso, trulu salatu, poljoprivredne proizvode sa nekoliko puta višom količinom pesticida od dopuštene. U ministarstvu treba biti ustrojena agencija za kontrolu uvoznih poljoprivrednih proizvoda sa strogim kažnjavanjem do zatvaranja djelatnosti u pokušaju manipulacije sa bilo koje strane, uvoznika ili kontrolora. Mi znamo da postoji kontrola, ali u potpunosti ne funkcionira i znajući života i realnosti sve je podložno manipulacijama. Malo ćemo o bankama, o valutnim klauzulama. Valutna klauzula je ono što daje sigurnost financijskim institucijama, bankama. Građani su u dužničkom ropstvu. Takav model nije smjela prihvatiti država, odnosno Ministarstvo financija. To je sigurni način poslovanja. Dok se banke u inozemstvu bave valutnim rizikom na tržišni i stručan način, kod nas banke koje su dio tih banaka rade to na ovaj način, valutnom klauzulom. Građani, korisnici kredita ovise o gospodarskoj politici, o poslovanju poduzeća, ovise o gazdi, hoće li im dati plaću ili ne. Ako dođu do nekakve bezizlazne egzistencijalne situacije, upadnu u krizu i tako u svojoj slabosti i očaju reagiraju neprimjerno, završit će sa prijavom za kazneno djelo protupravne naplate. To je neprihvatljivo. Radnik mora dobiti nagradu, plaću za svoj rad. Obveze i prava iz radnog odnosa se moraju poštivati. Situacija u kojoj je nekoliko stotina tisuća nezaposlenih, a i onih koji rade ne dobivaju plaću, je između 50 i 70 tisuća. U ovakvoj situaciji, ako građani uspijevaju preživjeti, to je znak da je u hrvatskom gospodarstvu udio sive ekonomije ne za onih službenih 30, nego možda i 50%. Siva ekonomija je aktivno sudjelovanje u privredi bez plaćanja poreza i doprinosa, ali i građani u ovakvoj situaciji kada ne rade, kada su nezaposleni, ne dobivaju plaću, jednostavno nemaju rješenje. Sa sjednice vlade poslata je poruka o snažnom gospodarskom zamahu u Hrvatskoj. Rast BDP-a sljedeće godine će biti 2,2, 2013. 3,5, a 2014. 4,5%. Mislim da su to više ne puste želje, nego manipulacija zbog promidžbe. Hrvatska je zemlja, jasno, sa najnižim postotkom rasta BDP-a. Mi najsporije izlazimo iz krize. Mi smo u stvari dalje u dubokoj krizi.
Vlada i mnogi ekonomski stratezi bliski vladi polažu velike nade u turizam koji doprinosi sa cirka 16% BDP-u Hrvatske. A što je sa strategijom razvoja gospodarstva koje stvara nove vrijednosti? Mi smo zemlja razrušenog gospodarstva u svim dijelovima. Što je sa lukom Rijeka, koja bi trebala biti pokretač razvoja Rijeke? Da li novi strateški partner sa 51% kao i lučka uprava imaju jasnu viziju i strategiju da luka Rijeka postane ono što bi po svojim predispozicijama trebala biti luka broj 1 na sjevernom Jadranu? Da li to ona može biti bez nizinske pruge? Mi mislimo da je i da treba biti riječka luka početak transportnog koridora 5B, a tu je nizinska pruga condicio sine qua non, nešto bez čega se ne može. Dakle, gradnja nizinske pruge što prije, ili možda će kontejnerski terminal biti samo međustanica, pa će se transport do odredišta obavljati prometnim pravcima koji zaobilaze Hrvatsku. Svjetsko gospodarstvo će ponovno doživjeti veliku ekspanziju, posebno nove gospodarske velesile Kina, Indija, Brazil, Rusija. Za očekivati je još veći transport roba prema srednjoj i istočnoj Europi, a on je najjeftiniji morem i za cirka 2200 nautičkih milja on je kraći ako se do odredišta u srednjoj i istočnoj Europi koristi luka, Rijeka i 5B koridor. Zato se mora graditi nizinska pruga i pripremiti riječka luka, jer luka i pruga zajedno će biti veliki poticaj gospodarstvu, zapošljavanju, a veliki su multiplikacijski efekti na prateće djelatnosti. Ponavljam, što sam već nekoliko puta govorio, transport kontejnera kroz Hrvatsku ne može biti šleperima autocestom, tako da se čuvaju autoceste jer ih skupo otplaćujemo i plaćamo, i da se sačuva što zdraviji okoliš od zagađenja ispušnim plinovima. Dakle, transport kontejnera i šlepera željeznicom. I na kraju, što se tiče prometa u Rijeci i velikog aerozagađenja, od vremena kada smo govorili o tome da bi autobusi, svi oni koji se koriste u transportu u gradu Rijeci, trebali biti na plin, odnosno na biodizel, prošlo je 6 do 7 godina, a u međuvremenu je kupljeno oko 50 novih autobusa na fosilno gorivo. Sada se govori i spominje iz grada da će se uvesti autobusi na eko goriva, ali ja mislim da je to isto nekakvi drugi interes ili samo jedna od predizbornih floskula, kao što su autobusni kolodvori, kao što su riječka knjižnica koja je trebala biti građena ispred ili odnosno iznad poznatog našeg parkirališta Feniksvea. Da li će sve to ostati samo dalje predizborne floskule, to ćemo vidjeti, ali vjerujte da će biti tako. Evo, to je manje više sve. Recite ako imate neko pitanje, sve je jasno, nema šta dodati.